Da, da. Ja vjerojatno kako Rijeka radi ova godina, recimo, nije, nešto je slučajno, jer znam neke igrače koji su došli u Rijeku, koji naši klubovi od Dinama i ne znam, Osijeka i tako dalje nisu htjeli, barem ako je moja informacija točna, nisu htjeli. Pa dovođenje Pjace, pa dovođenje sada Marića, pa dovođenje, rade ljudi ono što im treba i popunjavaju momčad da idu na prvo mjesto. I oni idu na prvo mjesto. Jel oni idu na prvo mjesto po vama? Pa šta bi radili to da ne idu? Ne, pita. Ne. Znači, definitivno, jel? Definitivno. Otkud? Pa pitajte Miškovića, ljudi, šta vam je. Pa zato... Predsjednika, pitajte. Dobro, pitat ćemo ga, obećao je. Šta bi radili ovo sve skupa da ne ide na prvo mjesto? Pa naravno da ide. Jel? Dinamo i Hajduk su nesigurni malo u tim svojima. Hajduku je, koliko god je to veliki, ono što se kaže... Imperativ ili važnost. U leđa poguranac od navijača i atmosfere i tako dalje, to može biti dvosekli mač što se tiče svake utakmice za,